Ministar obrazovanja Dragan Primorac sastao se u Jagodnjaku s roditeljima nesrpske nacionalnosti koji se bore za nastavu na hrvatskom jeziku. Iz Jagodnjaka Anita Delaš. Dobra vijest iz Jagodnjaka. Hrvatski učenici trebali bi se u mjesnu školu na nastavu na hrvatskom jeziku vratiti za nekoliko dana. Ravnatelj osnovne škole Jagodnjak, Milovan Ležaja, čiju smjenu su tražili roditelji nesrpske nacionalnosti, ministru Primorcu je ponudio svoj mandat na raspolaganje. Ministar je njegovu ostavku prihvatio, nazvao je mudrom odlukom, a hrvatskoj djeci u Jagodnjak donio i knjige na latiničnom pismu. Ostaje pitanje je li se čitava stvar mogla ranije riješiti. Podsjećamo, od mirne reintegracije prošlo je 11 godina, što bi značilo da je u Jagodnjaku već jedna generacija osmaša mogla završiti školovanje na hrvatskom jeziku. U ovoj školi nastava na hrvatskom postoji samo do 5. razreda. No kako je obećao ministar, i to bi se trebalo promijeniti od iduće nastavne godine.